Dragi učenici 6. razreda, dobar vam dan. Lijepo vas pozdravljam na početku nove video lekcije iz geografije. Prošlog smo puta govorili o Australiji i to o njenim prirodno-geografskim obilježjima. Danas ćemo govoriti o stanovništvu i gospodarstvu. Na kraju ove video lekcije moći ćete opisati utjecaj prirodne osnove na neravnomjeran raspored stanovništva u Australiji, imenovati glavne gospodarske grane, isto tako imenovati i pokazati na geografskoj karti najveće gradove u Australiji. Osim što ćete ostvariti navedene ishode, ostvarit ćete i očekivanje međupredmetne teme uporaba informacijske i komunikacijske tehnologije. Samostalno ćete, uz moju malu pomoć i upute, među pronađenim informacijama procijeniti i odabrati one koje će vam biti potrebne da biste uspješno riješili određene zadatke. Za početak, prisjetit ćemo se prošle video lekcije. Razmislite i pokušajte odgovoriti na pitanje kome je u čas podignut spomenik prikazan na fotografiji. Sigurno se sjećate ove fotografije od prošlog puta, kada smo rekli da je ovaj spomenik podignut u čast osobi koja je otkrila Australiju. Radi se, naravno, o Jamesu Cooku. Ove godine upravo se i obilježava 250. obljetnica dolaska kapetana Jamesa Cooka na obale Australije. Prostor Australije u početku su naseljavali pripadnici europskih naroda, prvenstveno Velike Britanije, to je bila britanska kolonija i zbog toga je i službeni jezik Australije engleski jezik. Osim Britanaca, ovaj prostor kasnije naseljavaju i Italijani, isto tako ima i nešto Hrvata, o njima ćemo malo kasnije. Važno je spomenuti da do polovice 20. stoljeća uglavnom prostora Australije naseljavaju pripadnici europskih naroda, zbog toga što je australska vlast provodila politiku bijele Australije, odnosno nisu dozvoljavali useljavanje pripadnika ostalih rasa. Tu politiku napuštaju sredinom 20. stoljeća i od tada dolazi i do doseljavanja pripadnika ostalih rasa, prvenstveno žute rase, budući da je Azija najbliža Australiji. Prije dolaska Jamesa Cooka, odnosno prije dolaska Europljana, na prostoru Australije živjeli su aboriđini. To je narod koji je živio tradicionalno i njihov tradicionalan način života postaje ugrožen dolaskom Europljana. Susreli su se tada i sa brojnim bolestima na koje nisu bili otporni, i zbog toga se njihov broj u jednom momentu i smanjio. Danas većina aboriđina živi u rubnim dijelovima gradova i većina njih više ne živi u skladu sa svojom tradicijom. Jedan od prepoznatljivih simbola njihove kulture je i glazbalo prikazano na fotografiji koje se naziva didžeridu. Sada imam jedan zadatak za vas, za čije će vam rješavanje biti potrebna ova poveznica koju možete upisati u adresnu traku vašeg preglednika ili možete iskoristiti ovaj QR kod ukoliko na svom mobilnom telefonu imate aplikaciju. Bilo pomoću koda ili pomoću poveznice doći ćete do stranice na kojoj ćete pročitati broj stanovnika Australije. Taj podatak zapišite u bilježnicu i taj će vam podatak biti potreban da biste riješili sljedeći zadatak, a to je izračunati gustoću naseljenosti Australije. Da biste to uspjeli, uz onaj podatak koji ste pronašli na stranici na koju sam vas uputila, potreban vam je još jedan podatak, a to je podatak o površini Australije. On je prikazan ovdje na slajdu, tako da ga možete iskoristiti. Pokušajte se prisjetiti kako se računa gustoća naseljenosti. Kakav je to podatak? Što nam on govori?
Ako znamo da je to podatak koji nam pokazuje koliko u prosjeku ljudi živi na određenom prostoru, na određenoj površini, onda možemo doći i do formule. Gustoća naseljenosti računa se tako da se broj stanovnika nekog prostora podijeli s njegovom površinom. U našem slučaju, broj stanovnika Australije podijelit ćemo s površinom Australije. Na stranici na koju sam vas uputila, vjerujem da ste pronašli podatak da u Australiji živi preko 25 milijuna ljudi. Možda je vaš podatak malo drugačiji od ovoga kojeg sam ja ovdje unijela, jer na one stranici na kojoj ste bili, tamo je procjena trenutna. I zbog toga nam se možda podaci malo razlikuju. Ako taj broj 25 milijuna 411 tisuća podijelimo sa površinom Australije, 7 milijuna 692 tisuće, dobit ćemo gustoću naseljenosti. Gustoća naseljenosti Australije, vidimo, iznosi 3,3 stanovnika po kvadratnom kilometru. Možemo to zaokružiti na 3 stanovnika po kvadratnom kilometru. To je jako mala naseljenost, odnosno Australija je najrjeđe naseljen kontinent. Samo za usporedbu, u Hrvatskoj gustoća naseljenosti iznosi oko 74 stanovnika po kvadratnom kilometru. Postavlja se pitanje zašto je Australija najrjeđe naseljen kontinent. Da bismo uspješno odgovorili na to pitanje, moramo se prisjetiti prošle video lekcije. Sigurna sam da se sjećate ove tematske karte koju smo prošli puta analizirali. Ona nam pokazuje raspored klima u Australiji. Pogledajmo još jednom. Unutrašnjost Australije zapravo je suha. Najveći dio je pustinska klima. Ovaj okolni dio ima stepsku klimu. To su područja koja nisu pogodna za život ljudi. Isto tako, sjever Australije nalazi se u žarkom pojasu, uglavnom tu prevladava savanska klima, nešto malo prašumska klima. I zbog tog razloga najveća naseljenost i najveći gradovi nalaze se na istočnoj, odnosno jugoistočnoj obali, u području umjereno tople vlažne klime, ili na zapadnoj obali oko grada Perta koji ima mediteransku klimu. U sljedećem zadatku potrebno je vratiti se na onu stranicu na koju sam vas već uputila. Možete ponovno upisati istu ovu poveznicu ili pomoću ovog koda doći do te stranice. Na dnu te stranice nalazi se jedna tablica u kojoj je popis gradova Australije i njihov broj stanovnika. Pronađite 5 najvećih gradova i zapišite ih u bilježnicu. Možete ih i označiti na geografskoj karti. Kada ih pronađete, sigurna sam da su to ovi gradovi, koje možemo vidjeti na tematskoj karti koja nam prikazuje gustoću naseljenosti Australije. Malo prije smo izračunali, prosječna gustoća naseljenosti je oko 3 stanovnika na kvadratnom kilometru, ali to je prosjek. Vidimo da najveći dio Australije ima gustoću naseljenosti manju od 1 stanovnik, to je ova žuta boja koju vidimo u legendi, a najgušće naseljeni krajevi, to su ovi obalni, znači istočna, odnosno jugoistočna obala i ovaj prostor jugozapada, koji ima više od 6 stanovnika po kvadratnom kilometru. Najveći grad, koji je ujedno i najstariji grad, je Sydney. Evo, nalazi se ovdje, a ovdje imate i priloženu fotografiju tog grada. Taj grad je poznat prvenstveno po ovoj turističkoj atrakciji, a to je zgrada opere koja ima oblik školjke. Osim Sidnija, turisti često posjećuju i Melbourne, ili jedan od većih gradova je i Perth.
Za njega kažu da je najosamljeniji milijunski grad na svijetu, zbog toga što se prvi veći milijunski grad nalazi na oko 2000 km udaljen od Perta. Glavni grad Australije ne ubraja se u najveće gradove Australije, to je Canberra. Evo nekoliko fotografija glavnog grada Australije. Zanimljivo je spomenuti da je Australija jedina država na svijetu koja obuhvaća cijeli kontinent. Ona se sastoji od nekoliko saveznih država i teritorija koje možete vidjeti na ovoj karti. To su Zapadna Australija, Južna Australija, Sjeverni teritorij, Queensland, Novi Južni Wales, zatim teritorij glavnog australskog grada Canberra, Viktorija i Tasmanija. Kada govorimo o gospodarstvu Australije, važno je spomenuti da se radi o visoko razvijenoj državi, što znači da većina stanovništva je zaposlena u uslužnom ili tercijarnom sektoru. Tu su najvažnije djelatnosti svakako turizam, budući da svake godine velik broj turista posjećuje Australiju. Najposjećeniji dijelovi Australije su već spomenuti Sydney, zatim veliki koralni greben i jedan od najpoznatijih australskih nacionalnih parkova, to je Nacionalni park Uluru. Radi se o monolitnoj stijeni, znači stijeni u jednom komadu, za koju aboriđini smatraju da je sveta. I ona se nalazi na UNESCO-vom popisu svjetske baštine. Osim tercijarnog sektora, vrlo su važni još i sekundarni, ali isto tako i primarni sektor. Što se tiče sekundarnog sektora, važna je industrija i to prvenstveno prerađivačka industrija, prerada raznih ruda i prerada poljoprivrednih proizvoda. Što se tiče rudnih bogatstava, Australija obiluje rudnim bogatstvima, a razlog zašto je to tako, već smo spomenuli u prošloj videolekciji. Ako se sjećate, Australija je jedno od najstarijih dijelova kopna na svijetu. I to je razlog zašto je bogata rudama. Veliki je izvoznik kamenog ugljena, željezne rude, ima jako velike zalihe zlata i raznih ostalih ruda. Što se tiče poljoprivrede, ona je u Australiji važna. Australija se i počela razvijati upravo kao poljoprivredna zemlja, bili su važni po razvijenom ovčarstvu i velik izvoznik vune su i dan danas. Osim razvijenog ovčarstva, imaju razvijeno i govedarstvo. Osim proizvodnje mesa, još su važni poljoprivredni proizvodi, isto tako i pšenica, vinova loza, pam. I za kraj, još jedan zadatak za vas. Pomoću ove poveznice ili QR koda možete doći do teksta o Hrvatima u Australiji. Pročitajte taj tekst i pokušajte u ovom tekstu koji slijedi ispod u ove četiri rečenice pronaći tri pogreške. U bilježnicu prepišite ove rečenice na način da pogreške ispravite. Na početku sljedeće video lekcije zajedno ćemo onda proći jeste li pronašli prave pogreške i jeste li ih točno ispravili. I za sam kraj, ostala nam je još lista za procjenu, tri tvrdnje i za svaku tvrdnju treba označiti je li točna ili nije. Možete označiti oznakom palac gore ako mislite da je točna ili palac dolje ako smatrate da je tvrdnja netočna. Svi dijelovi Australije jednako su naseljeni. Glavni grad Australije ujedno je i najveći. Većina stanovništva Australije zaposlena je u djelatnostima tercijarnog sektora. Palčevi su trebali biti okrenuti ovako. Za prvu tvrdnju palac dolje, za drugu tvrdnju palac dolje i za treću tvrdnju palac gore. Zahvaljujem vam na pažnji i do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav. Doviđenja.